Vi niste išli na utakmice? Ja ne idem na utakmice od onda kada su počele te šovinističke izjave razne vrste i jednostavno to ne podnosim. Hrvati su pobjedili i 1941. godine kad su 10. travnja proglasili Hrvatsku državu. U Drugom svjetskom ratu, vidite, Hrvati su 2 puta pobjedili. I mi nemamo razloga se nikom ispričavati. Ovo što skroz traže od Hrvata, ajde idite kleknuti Jasenovac, kleknite ovdje. Mi nemamo pred kim šta klečati. Mi smo 2 puta pobjedili, a svi drugi samo jednom. Mi smo pobjedili 10. travnja kad su nam sile osovine priznale Hrvatsku državu i pobjedili smo jer smo se našli poslije rata opet s pobjednicima za pobjedničkim stolom.